Tijekom 4 dana manifestacije mnogi su prošetali središtem Čakovca kojeg su ispunili tradicijski obrtnici, ulični svirači, izlagači, a ulica Kišobrana bila je odlična inspiracija za fotografije i novu promociju Čakovca u digitalnom svijetu. Za mališane organizirane su bile radionice, igraonice, pričaonice, predstave, a dobra je zabava, ističu organizatori, bila osigurana za sve uzraste. Iskreno sa strahom smo ušli ovo Prozinkolovo, s obzirom da je meni prvo, ali drago mi je što smo ga ostvarili, što je ova 4 dana Čakovec bio stvarno živ i što su ove ulice prepune zadovoljnih ljudi. Vjerujem da su svi pronašli nešto za sebe, da je bilo za sve generacije i za sve ukuse. I evo, stvarno, hvala im svima na dolusku, hvala i vama što ste pratili ovo naše Prozinkolovo i vjerujem da ćemo ga moći ostvariti idućih godina. Još u boljim situacijama nego je to bila ova godina, s obzirom na koronavirus koji nas je zatekao već godinu i pol. Na Trgu Republike dodijeljena su priznanja izlagačima u kategoriji vrednovanje kulture i tradicije, najbolje izlagačko mjesto, najsimpatičniji izlagač i izlagačica, najosmijeh manifestacije, posebno priznanje za doprinos manifestaciji, a za dugogodišnju suradnju na manifestaciji priznanje je dodijeljeno turističkoj zajednici grada Koprivnice. Već tradicionalno jedan izlagač nagrađen biciklom. Razgovarali smo sa svim izlagačima, vele da su ova 4 dana bili zadovoljni sa svojom potražnjom na štandovima, da su ljudi stvarno vjerojatno već željni i druženja, i izlazaka i kupnje, i da su dosta stvari prodali, da su pronašli nove kupce i nova tržišta, tako da mi je drago i zbog njih, jer su se ipak odlučili uveličati ovaj naš prošćenski dio i hvala im na tome. Čakovičkim ulicama šetalo se na stotine posjetitelja, a očuvana je i dobra epidemiološka situacija. Međimurje je poznato po tome da smo dobro procijepljeni, da su se ljudi zaštitili na način na koji smo se to mogli. Svi oni koji su se osjećali ugroženi ili nesigurni, vjerujem da nisu ni dolazili u ovaj dio grada. Držali smo se mjera koje je propisao Zavod za javno zdravstvo i Nacionalni stožer. Omogućili smo testiranja čak na 2 punkta. Tako da evo, vjerujem da nećemo biti uzrok nekakvih loših stvari nakon Prozinkolova. 57. izdanje Prozinkolova zaokružila je svojim koncertom Nina Badrić, koja je publiku rasplesala i raspjevala u svoje poznate hitove i nove skladbe, a odlična posjećenost najveće čakovečke manifestacije dokaz je kako su se Međimurci i njihovi gosti itekako zaželjeli događanje na otvorenom i druženja uz dobru atmosferu.